Dragi moji gledatelji, danas ću vam ističem izvanredno pomoći svima vama koji imate problema sa prostatom. Za normalno funkcioniranje prostate, ako imate bolesnu prostatu, određeni minerali imaju nevjerojatnu ulogu u zdravlju same prostate. Saznaćete koji su to minerali, što zapravo i je sama prostata, koji su preporučene dnevne doze ovih minerala, u kojih namirnicama možete uzimati. Čak ću vam preporučiti najboljih proizvođača prehrane na svijetu, koji vama sve te minerale daje u najboljoj jednostavnoj verziji koju možete redovito konzumirati. Što je prostata? Prostata, ili grčki prostates, je predstojna žlijezda. Je složena egzokrina žlijezda i dio muškog reproduktivnog sustava, koja je smještena nisko u zdjelici između mokraćnog mjehura i rektuma. A djelimica uključuje mokraćnu cijev u uretru koja proizvodi urin iz mjehura kroz penis. Funkcija prostate je izlučivanje blago alkalne, mliječne bijele tekućine, koja obično čini oko 30% volumena sjemena, zajedno sa spermatozoidima i sjemenom tekućinom. Tekućina, to je sekret iz prostate, ima zaštitnu ulogu u prehrani spermija, na njihovom putu do ženske jajne stanice u maternici i oplodnji. Stoga možemo zaključiti da je jedna od temeljnih funkcija prostate usko povezana sa muškom plodnosti. Prostata se mijenja s godinama, a neke od najčešćih promjena koje se na prostati mogu primijetiti već u ranim 40-tim su različiti vidovi upala prostatitis i naznake benigne hiperplazije prostate. Ovo je specijalno vezano za osobe nakon 50. godine, možda 60. Međutim, mi smo danas u vremenima kada izuzetno veliki broj mlađih osoba ima problema sa prostatom. Upala prostate, benigna hiperplazija, a rak prostate je jedan od najčešćih raka što postoji u svijetu, specijalno za muškarce. Zato je ključno da vi u vaše tijelo unosite najbitnije nutrijente u najboljim formama, da spriječite upravo ovu situaciju. Prostata se nalazi u direktnom odnosu sa mokraćnom cijevi, ali i sa mokraćnim mjehurom, te tako igra vrlo važnu ulogu u plodnosti muškarca. Međutim, ne treba smetnuti s uma da dobar dio ljudi često to ne razlučuje kao dio seksualnosti. Pa tako i najmanje tegobe povezane sa urinarnim funkcijama, pogotovo one povezane sa erektilnom funkcionalnošću muškaraca, nerijetko znaju biti uzročnici gubitka samopouzdanja te osjećaja poljuljane muškosti, što vodi do briga i strahova koji često nemaju uporište u realnosti. Ukoliko sumnjate da probleme sa prostatom, svakako se obratite svom medicinskom stručnjaku koji će vas pregledati i dalje, možda će vam preporučiti nekakve daljnje preglede. Prvi i osnovni korak je da utvrdimo da li imate bolesnu prostatu. I onda ćemo je liječiti na određeni način, međutim ova emisija je posebno bitna kao prevencija. Rekao sam specijalno muškarcima srednje i starije životne dobi, ovo će vam biti izvanredno bitna informacija. Prvi mineral koji ću vam preporučiti je nešto što se naziva selen. Selen je esencijalni mikronutrijent koji se nalazi u tlu, vodi i hrani biljnog i životinjskog podrijetla. Otkrio ga je 1817. godine švedski kemičar Jons Jakob Berzelius. Ime je dobio po grčkoj riječi selen, što znači mjesec, zahvaljujući svojoj svijetlo-sivoj boji kada se topi. Da znamo da nedostatak selena u tijelu može uzrokovati bolesnu prostatu i pogoršati trenutačnu bolesnu prostatu. Selen je jako povezan sa muškom seksualnošću i radom muškim spolnih hormona, stoga ne čudi da je jako važan za zdravu prostatu. Prvi mineral koji trebate shvatiti da igra ključnu ulogu u zdravlju vaše prostate će biti selen. Zato mi selen moramo u naše tijelo unositi. Međutim, trebamo ga unositi u adekvatnim preporučenim dnevnim dozama. Ako ste zdravi i želite to preventivno raditi, onda uzimate u preporučenim dnevnim dozama. Ako ste bolesni, vjerojatno će vam selena trebati još malo više da bi očuvali zdravlje vaše prostate na izvanredno siguran način. Koja je preporučena dnevna doza? Oko 150 do 200 mikrograma dnevno u obliku kvalitetnih dodataka prehrani ili jesti od najboljih namirnica na svijetu, kao što su brazilski orasi, tuna, sardine, kamenice, školjke, kozice, losos, rakovi, organska svinjetina, organska puretina, organska govedina, jaja, smeđa riža, gljive, suncokretove sjemenke, goveđa jetra, organske zobene pahuljice, grah,
Špinat i leće su namirnice koje imaju najveću koncentraciju selena u svim namirnicama koje jedete. Moja osobna preporuka je uvijek da jedete ovakve namirnice gdje ćete vi sa ovakvim namirnicama u vaše tijelo ubacivati adekvatne količine selena. Prevedeno znači bolje zdravlje vaše prostate. Moja prva preporuka je selen, sigurno će vam pomoći u zdravlju prostate. Moja druga preporuka će biti jedan mineral koji se naziva bor. Nova istraživanja pokazuju da redovito uzimanje minerala bora može smanjiti veličinu tumora prostate. Može sintetizirati razinu ili sniziti razinu antigena specifičnog za prostatu, PSA, marker za rak prostate. I može pomoći u prevenciji raka prostate, koja je preporučena dnevna doza ili koje namirnice trebate jesti. Bor se prirodno nalazi u jabukama, mrkvi, grožđu, tamno listnatom zelenom povrću, sirovim orasima, kruškama i cjelovitim žitaricama. Upozorenje: nemojte uzimati više od 3 do 6 mg bora dnevno, osim ako vam to ne prepiše znanstveni dijagnoz. Bor je jedan od onih minerala koji je često zapostavljen u današnjem modernom načinu života. Ja izučavam ove minerale i vitamine preko 20 godina i bor je mineral koji je savršen za jako veliki broj normalnih funkcija našeg tijela. Studije pokazuju adekvatna količina bora u vašem tijelu smanjit će rizik od bolesne prostate i smanjit će rizik čak od raka prostate. A isto tako se događa obrnuta situacija. Vama ako u tijelu kronično nedostaje selen i kronično vam nedostaje bor, imate puno veću šansu i rizik od oboljenja same prostate. I ako ste jedna od onih osoba koji žele zdravo živjeti, ja ću vam preporučiti: redovito prakticirajte nešto što se naziva isprekidani post, o kojima sam napisao u mojoj prvoj knjizi, koju možete kupiti na Mario Lab HR internetskoj stranici. Ako naučite pravilno prakticirati isprekidani post uz moje upute i ako redovito koristite selen i bor, već ste na puno boljoj situaciji da vaša prostata bude zdrava. Na potpuno prirodan i siguran način, bez jednih mogućih nuspojava kemijskih lijekova i sličnih situacija. I što je još to bitno, da to radite preventivno. Kao i uvijek, preporuka je jesti hranu bogatu ovim mineralima koji su vam danas potrebni. Nažalost, isto je tako i činjenica da jako mali broj osoba jede kvalitetnu hranu, jako mali broj osoba jede ove namirnice, recimo u organskom podrijetlu. I to vam bude često jako teško. Međutim, postoji jednostavna verzija kako vi sebi značajno možete poboljšati zdravlje prostate, a to je unos visoko kvalitetnih dodataka prehrani. Zadnjih 25 godina i nakon završetka fakulteta liječim pacijente danas iz cijeloga svijeta. Moja osobna specijalnost je da vas putem nutricionizma i prirodnih lijekova preveniram i naučim kako da liječite bilo koju bolest modernog čovjeka. Isto tako, ako ste osoba koja ima problema sa zglobovima, leđima, artritisima, koljena, kukova i sl., onda možete doći u moju ordinaciju gdje ćemo koristiti medicinske metode, fizikalne terapije i rehabilitacije u kombinaciji sa mojim metodama prirodnih liječenja i programima da izliječimo vaše tegobe. Imate dvije mogućnosti kako ja vam mogu pomoći. Prva opcija je da dođete u moju ordinaciju i zato ukoliko želite nazovite broj telefona +385 98 91 79 200. Isto tako nas možete kontaktirati putem Vibera ili Whatsappa gdje možete dogovoriti liječenje u ordinaciji. Druga opcija moje pomoći svima vama biti će moje telefonske konsultacije. I zato svi vi koji me sada slušate iz Sjeverne Amerike, Južne Amerike, Europe, Afrike, Bliskog istoka, Australije ili Azije, ja vam danas radim sa cijelim svijetom, možete odmah nazvati moju ordinaciju i dogovoriti moje konsultacije. Ja ću vam drage volje pomoći i naučiti vas kako se putem prirodnih lijekova i nutricionizma liječe vaše bolesti. Isto tako sam autor 3 knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima. Ove moje 3 knjige vas uče kako da znate sami sebe obraniti od najgorih bolesti modernog čovjeka. Sve ove 3 knjige imate sada odmah kupiti na mojoj službenoj internetskoj stranici mariolab.hr. Sve informacije imate dolje ispod video zapisa. Knjige su prevedene na hrvatski, engleski jezik i na druge jezike. Sve informacije imate na mojoj internetskoj stranici. Iskoristite mogućnost, ja ću vam drage volje pomoći ili u ordinaciji ili putem telefonskih konzultacija iz bilo kojeg kraja svijeta, slobodno mi se javite.